Mitropolit Dabrobosanski Nikolaj, koji je u ime Srpske pravoslavne crkve pozdravio konferenciju, istakao je da življenje treba biti usmjereno na 3 najveće evanđeljske vrijednosti: vjeru, ljubav i nadu. Odluke koje će biti donijete treba da se u duhovnoj podršci crkve, da u svim duhovnim pravoslavnim centrima kao i osnova za razmišljanje inoslavnih o ovome spasenju.